Pozdrav za Pragmatikos. Pitanje za Miroljuba. Da li su ovako visoke temperature u ovo doba godine posljedice globalnog zagrevanja i da li je to znak da će u budućnosti padati vatra sa neba? Pa ova povišena temperatura je posljedica globalnog zagrevanja, a da će padati vatra sa neba, padaće, ali ne zbog globalnog zagrevanja. Neće to da bude zato što je toplo, pa će da bude vatra s neba. Može da bude ledeno doba. Imaš knjigu koja se zove Posljednji dani planete Zemlje. Autor je Tom Hartman. Imaš je na sajtu naukaireligije.com i tu možda vidiš kako može zbog globalnog zagrevanja da nastane ledeno doba. Amerikanci su čak i snimili jedan film, zove se Dan posle sutra. Imaš ga na internetu sa prevodom, da vidiš kako može nastane globalno zagrevanje zbog, kako može nastane ledeno doba zbog globalnog zagrevanja. A da će biti vatre s neba, bit će zbog velikog nemorala. Ove zemljotrese sa što gledaš i što čuješ, to je samo zagrevanje, nažalost dolaze mnogo teška vremena.